imperativ medijskog i javnog prostora to da ljudi znaju neke istine. Jer se nalazimo u kampanji dezinformacija. Danas smo se odlučili, gospodin Vukas, Nikša Vukas, koji je nositelj liste Socijaldemokrata u 6. izbornoj jedinici i moja malenkost koji nosim listu u 5. izbornoj jedinici, odlučili smo pokušati približiti biračima što je doista prava istina o plaćama i ekonomskim, nekim ekonomskim pokazateljima koji onako kako se iznose u javnosti doista ostavljaju dojam da njihovi autori iz vladajuće stranke zapravo ne poštuju dostojanstvo i um običnih i svakodnevnih ljudi, građana, pa vjeruju da će se sa takvim neistinama imati rezultate na izborima. Možda i hoće, ali evo naša je odgovornost da nešto o tome kažemo. Ja ću probati taksativno pobrojati neke neistine koje su izrečene, a koje su doista skandalozne. Evo, na primjer, prvo priča o zaposlenosti i nezaposlenosti. Kaže se da je, kažu da je zaposlenost porasla. Točno, zaposlenost je porasla jer imamo dinamiku gospodarskog rasta zahvaljujući sredstvima Europske unije, inflaciji, povećanoj potrošnji, doznakama radnika iz inozemstva, tako da je dinamiziran gospodarski prostor u zemlji. Ali je ta nezaposlenost popunjena inozemnom radnom snagom, a inače povećana ta zaposlenost je popunjena inozemnom radnom snagom, ta povećana zaposlenost, ali je povećana zaposlenost i odrazila se i na naše građane, na one naše građane koji su inozemstvo, oni su isto povećano zaposleni. Malo sarkazma. S druge strane, kada je riječ o nezaposlenosti, tu je pad nezaposlenosti isključivo i jedino posljedica masovnog iseljavanja naših građana u inozemstvo. Svake godine prema Državnom zavodu za statistiku iseli se oko 40 tisuća naših građana, dva Vukovara ili dvije Požege. To je oko 300-400 tisuća ljudi i kada vi usporedite stopu nezaposlenosti koja je bila oko 22-23% u Hrvatskoj prije masovnog iseljavanja, prije 2016. i 17. 15. godine. I onda kada usporedite stopu nezaposlenosti danas, onda vidite da je jedino zato što su se ljudi iselili nezaposlenost smanjena. Dakle, ja bih zaključio, možda malo i nepristojno, ne bih htio nikako ući na razinu diskursa koji obavljaju predsjednik Republike i predsjednik Vlade, ali ću ipak malo jednu težu riječ reći. Pa ću reći da čime se pametan čovjek, čega se pametan čovjek stidi, time se bedak hvali. Dakle, hvaliti se time da je pala nezaposlenost zato što je se 400 tisuća ljudi iselilo je upravo to. Trebalo bi se pokriti po ušima i ne govoriti o tome. Druga važna priča je BDP per capita. Znači, bruto domaći proizvod po glavi stanovnika, što to zapravo znači? To znači da ako imate manji broj stanovnika, onda vam se povećava bruto domaći proizvod po glavi stanovnika. Pa je tako. 2013. i 2014. kad smo ulazili u Europsku uniju, taj bruto domaći proizvod po glavi stanovnika iznosio 11 tisuća eura. Danas on iznosi oko 18 tisuća eura, a da nije bilo iseljavanja, on bi iznosio nešto manje od 15 tisuća eura. Dakle, i time se hvaliti nije baš nešto što je opravdano. I kada je riječ o konvergenciji Hrvatske
po glavi stanovnika prema drugim zemljama i prosjeku Europske unije, onda je ta konvergencija iznosila 61% u vrijeme 2015. 16. godine. Danas iznosi 73%, ali da nije bilo iseljavanja, ona bi iznosila 66%, što sigurno nije rezultat s kojim bismo se trebali, s kojim bi se iko u ovoj zemlji trebao hvaliti, a pogotovo ne vladajuća stranka. Sličan učinak, da o tome ne pričam, na učinak povećanog iseljavanja na kreditni rejting, javni dug i tako dalje, sličan je učinak. Dakle, svega toga bi, sve bi to bilo lošije da nije bilo iseljavanja, jer se mnoge stvari mjere po glavi stanovnika. A sada nešto kažemo o plaćama. HDZ se hvali, HDZ-ova vlada, znači premijer Plenković, ministar Piletić, Habijan i plejada drugih dužnostnika hvale se rastom plaća od nekih 60% u zadnja dva mandata HDZ-ove vlasti. I to sebi isključivo pripisuju. Ja se kao čovjek koji sam bio voditelj pregovaračkog tima sindikata javnih službi drugi niz godina, ja se pitam, a gdje smo mi sindikati tada bili? Što su mi tada radili? Nas nije bilo prema mišljenju HDZ-ovaca, prema mišljenju premijera. A znate kako je zapravo bila istina? Tog rasta plaća bez sindikata ne bi bilo. Jer svaki puta kada se ulazilo u pregovore, HDZ-ova vlada, ministar Marić i drugi dolazili su sa prijedlogom od 0 ili 2%. A to je izazvalo i medijske prepirke i naše prijetnje i mnoštvo konferencija za tisak da bi sve finaliziralo štrajkom prosvjetara 2019. godine koji je trajao mjesec i pol dana sa 50.000 ljudi na Trgu bana Jelačića. Dakle, iz toga vidite kakav je odnos Plenkovićeve vlade i kakav duh vlada u odnosu na sindikate. Dakle, sindikati nisu relevantni, samo smo mi bitni kao vlast. To je podcjenjivanje sindikalnih udruga. To je zanemarivanje sindikalnih udruga. To govori kakav imaju pristup koji je kulminirao sada u ovo zadnje doba. Upravo je kulminirao takvim odnosom prema sindikatima i logikom zavadi pa vlada, što im ide jako dobro. Znate, premijer Plenković ima veliki plakat na kojem piše čovjek za sve izazove. Ja bih rekao da je taj izazov kako razdvojiti sindikate i posvađati sindikalnu scenu, da je taj izazov jako uspješno odradio. Ali za ove izazove, kako zaustaviti iseljavanje i kako zaista poboljšati život građana, to nismo vidjeli. I ako malo ozbiljnije pogledamo i podatke, a i pitamo građana na ulici kako žive, zavisi koje građane. Ne one koji se voze u skupim automobilima, one koji putuju svako malo inozemstvo, oni koji na moru imaju imovine i tako dalje. Neka pitaju umirovljenike koji žive sa 560 eura mirovine, kako žive šta misle o tome, o uspjesima HDZ-ove vlade. Ja vjerujem da će ti isti nešto o tome reći i na izborima. Druga stvar je kada se radi o rastu plaća u gospodarstvu. Onda se isto hvale da je ta prosječna plaća sada bila je 750, a sada je 1240. I sada to je isto kao jedan veliki uspjeh. Ali kakve veze ima vlada sa rastom plaća u gospodarstvu? Pa rast plaća u gospodarstvu posljedica je tržišta radne snage, kretanja na tržištu radne snage. Nema radnika i naravno da moraju plaće rast da bi se privukli radnici. Nema
raste BDP iz razloga koja sam prije rekao, zahvaljujući vanjskim čimbenicima, doznakama ljudi i tako dalje. Pa ako raste BDP, onda poslodavci mogu dati veće plaće, pogotovo kad ih nemaju. Kakve to veze ima sa vladom? Možda utoliko što vlada nije riješila problem nezaposlenosti, možda zato što vlada nije riješila problem iseljavanja, pa onda nema radne snage, pa onda zato rastu plaće. Pa to svakako nije zasluga. Bar se meni tako čini. I na koncu, hvaliti se tim rastom plaća, a ne uzeti u obzir da ogroman broj ljudi koje sam spomenuo, umirovljenici, ljudi ispod medijalne plaće i tako dalje, jedva sastavljaju kraj s krajem i na njih je inflacija utjecala puno žešće zbog rasta cijene hrane. Enormno, i tako da je sav taj porast plaća u smislu realne kupovne moći siromašnijeg dijela populacije izbrisan. On ne postoji. Postoji samo za ovaj dio stanovništva iznad medijalne plaće. A i za njih jedan dio isto je veliko pitanje. Dakle, tog realnog rasta standarda i boljeg života ljudi nema. Tko ne vjeruje, neka ode napraviti anketu sa takvim ljudima pa ih pita kako žive. Stvari bi bile još i gore. Ja moram priznat da ono što želim biti objektivan maksimalno, iako je to sigurno predmet podozrenja mnogih, jer misle o izbornoj sam kampanji, pa ne mogu biti objektivan. Ne, obrnuto, mi možemo biti objektivni. Mi se tih gebelsovskih laži ne koristimo. Mi ćemo isključivo graditi svoju politiku na istinama, na činjenicama. I kada tako to pogledamo, onda možemo vidjeti da je standard građana, realno govoreći, pogoršan, a bio bi još i gori da vlada nije napravila i neke pozitivne korake. A to se zato govorim o tome da ćemo govoriti istinu. To je dizanje minimalne plaće i to je zadržavanje cijena energenata, zamrzavanje cijena energenata. Samo ta čarolija neće dugo trajati. Pa ćemo tek onda vidjeti nakon izbora kakva će biti socijalna situacija. I sad bi se još osvrnio na usporedbu koju ova vlada radi sa vladom SDP-a predsjednika Milanovića u razdoblju od 2011. do 2016. godine. Ta usporedba je doista podcjenjivanje zdravoga razuma i zdravoga uma. Jer ta usporedba ne može se obaviti, nema nikakve osnove za usporedbu. Zašto ja to govorim? Ne u prilog predsjednika Republike. Ja sam bio državni neprijatelj u to doba, možda se netko toga još i sjeća, jer nismo dali smanjivanje osnovice u vrijeme kad Europska unija, a Hrvatska je tada ulazila u Europsku uniju, međunarodne financijske institucije koje su tada zagovarale takozvanu politiku štednje od smanjivanja plaća, potrošnje, da bi se izašlo iz krize, što je bila grozna zabluda. Upravo zbog te zablude ja sam imao ogromnu svađu sa SDP-om, sa Linićem i sa Milanovićem. Ko se toga sjeća? Bio sam državni neprijatelj broj jedan. Ako ja to danas govorim da je to besmislena i bezobrazna usporedba, vršiti usporedbu u današnje vrijeme kad je Europska unija napravila ogroman zaokret, kad tiska novce nemilice, kad ih šalje zemljama kojima je to najpotrebnije. A zašto je napravila zaokret? Pa zato što je to bila velika neoliberalna zabluda u to vrijeme da će se štednjom izaći iz krize. I na toj osnovi smo se, a Milanović je slijedio to jer nije znao, on je diplomata. A i ovaj sadašnji diplomata bi bio u to vrijeme jednako takav kao i Milanović, ako ne i gori. Jer njegova nekritičko poklonstvo Europskoj uniji na to upućuje, na to dokazuje. A da je HDZ-ova vlada bi bila ista, kao što je bila i Milanovićeva u ono vrijeme,
Dokaz je isto činjenica da su 2016. prevarili 250.000 ljudi i ono što je sporazumom iz 2009. trebalo porast osnovica za 6%, oni to jednostavno nisu, odbili su provesti s obrazloženjem da kolektivni ugovor nije pravni dokument. Rezultat toga su deseci tisuća tužbi na sudovima gdje mi sve dobivamo jer sudovi kažu da jeste pravni i valjani dokument. Evo, to je slika i prilika toga kako bi se HDZ ponašao u to vrijeme kad je i sada uspoređivati plaće, mirovine. S tim vremenom stvarno je možda, možda nekoga se i može prevariti, ali elementarno obrazovanog čovjeka ne može. Isto je i sa mirovinama. Ista priča vrijedi i sa mirovinama. A ono što je još zanimljivo, kad se već neko hvali s time, udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći pao je u odnosu na to Milanovićevo razdoblje sa 48 na 45%. Udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći. Kako se to poboljšao položaj umirovljenika? Sad kad uzmemo tu inflaciju i tako dalje, to je potpuni zaborav na umirovljenike. Da ne bude pro domo sua, pa da ipak da ne propustim. Bojim se da će neko reći, evo, sada radim stranačku propagandu. Ali mi imamo plan za umirovljenike i mirovine i mi ćemo to sigurno podići, a jamstvo za to je mali udio sredstava za mirovine u bruto domaćem proizvodu, jedan od najmanjih u Europi. Mirovine odmah mogu rasti za 20 do 30%, ako ne odmah, onda sukcesivno za nekoliko godina. Može se brzo dovesti do poboljšanja položaja umirovljenika, jer zato postoji prostor. A drugo jamstvo je da je naš predsjednik, gospodin Vidović, to isto već napravio kad je bio ministar rada, tada je povećao jednokratno mirovine za 20%. I za kraj, rast plaća, odnosno nesuvisla predizborna obećanja. Premijer je rekao da plaće će rasti u idućem mandatu, ako oni dobiju vlast, sa 1240 eura na 1600 eura. Ne znam, ali on ima nekakvu kuglu, je li to čiri ba, čiri bu. Šta je to? Kako vi možete, to je elementarno ekonomsko neznanje. Kako vi možete reći kakav će biti ekonomska kretanja, a plaće ovise o ekonomskim kretanjima? Kako će biti inflacija? Je li to nominalni rast plaća? Pa šta znači sa 1340 povećati za 29% nominalnu plaću ako ne znamo kakva će biti inflacija s obzirom na geopolitičke rizike. Netko će morati financirati rat u Ukrajini. Europa se priprema za izgradnju obrambene industrije. To je potpuno neizvjesno vrijeme. To može biti smiješno malo, ovisno o tome kakva će biti inflacija i kakva će biti ekonomska kretanja. A može biti nerealno puno. Ali to ne ovisi o volji Andreja Plenkovića, o volji njegove garniture na trenutno na vlasti. To ovisi o sasvim drugim varijablama, parametrima, ekonomskom razvoju itd. Tako se vodi kod nas u Hrvatskoj politika plaća. Tako se nabacuje s brda s dola, horuk sustav, šakom i kapom, tako i ova podjela plaća. Znate što, ako i nije grijeh činjenica da su pred izbore ljudima htjeli dići plaće, plaće se moraju dizati i to ne možemo reći da je to nešto krivo. Plaće se moraju dizati. Ali ako vi mijenjate cijeli sustav plaća na način da dižete plaće kroz koeficijente i onda mijenjate odnose unutar sustava plaća, vi tada ulazite u jedan projekt za koji je potrebno užasno puno vremena i kompetentna državna uprava. Znači, onda je svakako smrtni grijeh što to nije napravljeno kako spada i dobro. Zašto te laži trebaju HDZ-u? Zar on nema nikakvih drugih
rezultata i uspjeha. Zašto ulaze u tako plitke laže? Ko ih kreira? Tamo su dva diplomata, koliko ja znam. Jedan je Plenković, jedan je gospodin Frka, Petešić. Tu je povjesničar koja su stavili za ministra rada koji pojma nema o radnopravnim relacijama, odnosima, položaju sindikata i tako dalje. A kamo li da bi imao pojma o tome, pa sad ovako izlazi na scenu, pa lupeta uzduži popreko koliko su plaće rasle. I laže, naravno. Onda je tu odvjetnik Habjan. Jesu ekonomisti? Jesu ljudi koji razumiju šta te brojke znače? Zašto im to sve skupa treba? Jer vjerojatno misle da drugi rezultati nisu uvjerljivi. I mi kao socijaldemokrati takvu politiku plaća voditi nećemo. Mi ćemo voditi sustavnu politiku plaća. Postavit ćemo jasne odnose između javnog i privatnog sektora, koji će biti trajni i stabilni. Prilagodit ćemo rast plaća rastu cijena. Nećemo se nabacivati besmislicama, već ćemo inzistirati na tom da plaće rastu brže od BDP-a. Ako bi rasle brže od bruto domaćeg proizvoda, to je jedini način da naše plaće budu konkurentne onim zemljama u koje naši ljudi odlaze. Nikad neće, vjerojatno 4 godine mandata sigurno nije dovoljno da bi se izjednačile sa prosječnim plaćama u EU, ali je dovoljno da se tome počnemo ozbiljno približavati. Tako da zadržimo ono što je zapravo cilj svake politike u ovom momentu bi morao biti cilj, a to je opstanak države i naroda. Evo, ja bi toliko.